Ulazak Anabela su zadrugu napravio je pravu pometnju pa je nastao psti haos u zadruzi. Pevačica je rešila da otvori sve karte i ispriča svoju stranu priče, a Cirki Đogani je mnogo toga zamerila. U prvom razgovoru, Anabela je otkrila da je luna jako bolesna i da ukoliko se ne leči može dobiti rak materice. Također saopstila je da ne smije imati odnose i da mora da se pridržava pravila koja joj je lekar naredio, što ona ne radi. Marko joj je rekao da što pretraži da ide na pregled i da se pridržava pravila, a Luna se obratila produkciji. Pošto ste mi napravili pakao od života, sutra zahtevam da me pustite kod ginekologa, zakažite mi pregled kod moje doktorke, ako to ne uradite napravit ću haos, sad ću da budem kao Miljana Kulić. Rekla je histerično ona